teško je reći loš cilj. Više je, dakle, svi ciljevi mogu biti dobri i loši, više ovdje pričamo o načinu kako ga definiramo. Pa recimo jedan od loše definiranih ciljeva je želim veću plaću. Šta je u tome loše? Recimo ljudi kad kažu želim veću plaću, tu su barem dvije stvari krive. Prvo, da veća plaća je i za 1 euro veća plaća. I onda kad ja ljude pitam ako dobijete 1 euro više, onda pa nismo tako mislili. Dakle, što smo točno mislili pod tim veća plaća? A drugo, veća plaća, naš unutarnji fokus ili sliku koju imamo u glavi, misao koju imamo u glavi je zapravo fokus na trenutnu plaću, na iznos koji trenutno dobivamo. I onda mi kažemo želim više od toga. NLP je jedna jako važna stvar NLP-a da se on bavi i našim nesvjesnim procesima. Dakle, što se događa u nekom backgroundu našeg i taj nesvjesni dio je jako, jako utjecajan. Dakle, na nesvjesnoj razini, kad mi imamo sliku postojećeg stanja, naš nesvjesni kao da kaže pa dobro, to već imaš, ja se ne moram ništa potruditi. Drugim riječima, jako je važno stvoriti sliku željenog stanja. Koliko ja to plaću želim, koliko je to za mene dobra plaća, to bi recimo bili elementi dobro postavljenog cilja. I onda bi ishod, kad baš pričaš o lošem ishodu, nisam sigurna da dobro koristimo riječi, ali ajde, loš ishod bi bio, ok, ajmo reći da smo postavili da ja želim, ne znam, recimo plaću 3000 eura. Ok, što će se u mom životu promijeniti kad ja dobijem tu plaću? Dakle, ne ako, nego kad ju dobijem. Što će u mom životu biti drugačije? Koje pozitivne aspekte će to meni donijeti? Drugim riječima, na što ću ja to trošiti, hoću li investirati, što će biti drugčije i zašto je to meni važno? To je sad razmišljanje o ishodu. I tu se često krije motivacija da cilj postignemo.